Imam 38 godina, magistra sam agroekonomike na postdiplomskom studiju na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti u Osijeku trenutno. Upisujem drugu godinu. Radim u gradskoj upravi u odjelu za gospodarstvo, bavim se poljoprivredom. Kod kuće imamo znači OPG, djelujem također i u društvu, predsjednica sam udruge Društvo agronoma Nova Gradiška. Prvo, hvala svima na ovom lijepom prijemu kod župana. Da se zahvalim još jednom, nisam dovoljno na podršci koju je županija ovim putem za ovo natjecanje nam pokazala, jer bez toga stvarno ne bi bilo to sve moguće. Bilo je jako lijepo u Benkovcu. Pratili su me prijatelji i svi koji su htjeli doživjeti taj događaj. Kažem, žao mi je jedino što nije bilo dovoljno prenošeno u medijima, pa evo ovim putem kažem, voljela bi da 25. jubilarna bude popraćena malo više, jer će biti kod nas u našoj županiji i zapravo u Novoj Gradišci. Čast je biti odabran za nekog ko čuva baštinu i sad ovih godinu dana zapravo pričati i promovirati selo, vrijednosti obiteljske i ovog sve što mi čuvamo kod nas u našim malim zajednicama. Potreba žene da pokrije zapravo taj dobar menadžment koji mora biti prisutan, da žena može pokriti zapravo sve uloge svoje koje ona ima, je danas jako važan. Jer su izazovi veliki, žena danas radi, ne samo da privređuje na taj način, već i mora popratiti i djecu i kuću. Tako da predan rad i trud, ali evo u konačnici se to na kraju krajeva uvijek isplati, uvijek to netko prepozna. Hvala udruzi. Još jednom, udruga Hrvatske seoske žene je ta bez koje se te vrijednosti i ova manifestacija ne bi događala i te žene bi uvijek ostale negdje u zaleđini da ih nitko zapravo ne vidi. I ovo je jedna prilika da se one pokažu, da pokažu koliko su vrijedne i kako one sve doprinose da se društvo i zajednica žive. Moram reći, ja sam se dosta dugo i pripremala za to, jer nisam htjela iznevjeriti sve ljude koji su vjerovali u mene. Ministarstvo poljoprivrede i savjetnici na terenu su nas predlagali. Kasnije smo pripremali jednu večeru za članove udruge i stručnog žirija, njihovog zapravo ocjenjivačkog žirija, koji su došli na večeru, koje smo pripremali. Pripremali smo domaće proizvode, sve ono čim se mi bavimo, obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Berić bavi se ratarstvom i svinjogojstvom, dakle pripremali smo odojak, naše tradicionalno jelo, koje bez kojih nijedna svečanost zapravo ne prolazi. I bilo je to jako uspješno. U kući moje baštine, to je jedan poseban projekt koji je isto također ocjenjen jako dobro, jer to je jedna mala etno postava. Čitali ste o tome, vjerojatno je bilo u raznim medijima. Tako da, evo, bilo je jako lijepo. Ocjenjivački sud je to jako lijepo ocijenio, a kasnije nas je čekao Benkovac. Benkovac je opet jedna posebna priča. U Benkovcu smo pokazali opet druge sposobnosti, a to je da smo donijeli nove još proizvoda na štandove gdje su se ljudi mogli počastiti, probati te proizvode. To su bila tradicionalna i jela i pića koja se proizvode baš u našem kraju. Cijela ljepota Hrvatske na jednom mjestu, to je jako lijep doživljaj. I samo me ponijelo baš jako kad sam vidjela, drago mi je da moja obitelj bila sa mnom, moja djeca, da su to mogli vidjeti, to je stvarno jedinstvena prilika da se tako nešto vidi i zapravo doživi ta sva čar etno baštine naše cijele Hrvatske. Koja bi bila vaša poruka mladim curama u Hrvatskoj, koje, pogotovo ima koje žive na selu, koje razmišljaju o svom nekom budućem pozivu? Pa željela bi da se u biti više eksponiraju, da se više uključuju u društveni rad, jer toga je potrebno zapravo. Selo je danas više nego ikad treba promovirati, jer gradovi su prenapučeni. U selu je prekrasno. Znači, to je nešto što morate osjetiti u čar sela. I meni je drago da sad kroz agroturizam i sve ove manifestacije to se naglašava. Jer, kažem, zajednice nude nešto drugačiji život. Ali jednako kvalitetan, pogotovo u današnje vrijeme kad imate svu infrastrukturu na selu, kad imate svoju domaću hranu
koja je zdrava. I evo, kažem, danas to treba dodatno naglašavati, pogotovo ulogu žene koja kad odluči da ostaje na selu, ona, onda stvarno cijela obitelj ostaje na selu. Malo je više truda i rada, ali isplati se. Žene dokazuju da su uspješne ne samo u svojem domaćinstvu, ne samo u svojoj obitelji, nego su uspješni u gospodarstvu, u bilo kojoj grani, i da su u stvari žene najbolji i suradnici, i da su žene u stvari najbolji lideri, ako ćemo gledati tako. I evo, ova prestižna titula uzorne hrvatske žene nije samo, ne odnosi se samo na poljoprivredu, ne odnosi se samo na neki seoski život, nek se odnosi na društvo u cijelosti. Tako da evo, hvala svima koji su u tom sudjelovali. Mi kao Brodsko-posavska županija, kao uprava, uvijek sudjelujemo i želimo prezentirati i našu tradiciju i naš kraj, ali ono što je najbitnije, položaj žene u našem društvu, koji mora biti na visokoj razini, koji mora biti na svim onim europskim usluzima, što danas se naravno i ne samo proklamira, nego tako treba i živjeti. Aleksandra, hvala tebi, hvala tvojoj obitelji. I evo, ja sljedeće godine, znači nagrada za, odnosno, se kaže nagrada, da, za uzornu seosku ženu se održava u Brodsko-posavskoj županiji. Mi ćemo samo u tehničkom smislu, ja vjerujem da će to biti u Novoj Gradiški, jer je na neki način logika, evo, odatle dolazi Aleksandra, ali to je sve naše, mi smo županija i potrudit ćemo se da isto tako ta manifestacija sljedeće godine bude na takvoj razini kako je i zaslužuje. Evo. Nadam se da ćemo se pokazati najbolje moguće svijetu, kako mi to već znamo. Hvala vam.